Čujemo se. Mali ispravak. Počela sam raditi u uredu 2016. Ne radim od 16. godine, tako da, evo, samo napomena. Znači, zahvaljujem se u ime našeg ureda na pozivu na ovo događanje. Nažalost, profesor Njirić, koji je kao osnivač ureda trebao voditi ovo predavanje, nije mogao biti ovdje. Ja u uredu radim već 6 godina, ili tek, kako nekog pitate, pa se nadam da ću vam uspjeti ponešto o našem načinu rada predočiti. Hvala. Okay. COVID pandemija, iako mi je bilo drago čuti jučer da to nije, ajmo reći, glavna interpretacija maske, jer iskreno meni je teško reći koje izravne promjene prouzročila u radu našeg ureda. Brzo nakon što je završio lockdown, mi smo se svi vratili u ured, nije bilo više rada od kuće. Svi sastanci sa klijentima, međusobno sa suradnicima se isto preferiraju uživo. Ima tu i tamo koji Zoom, ali recimo da nas to nije previše zavelo, ta COVID kultura rada. Način na koji projektiramo se također nije puno promijenio. Od kad sam u ovom uredu, znači zadnjih 6 godina, primarno se fokusiramo na zgrade javne namjene, dobivene preko natječaja. I kod nas u Hrvatskoj, a vjerujem i kod vas, su programi takvih zgrada definirani većinom raznim pravilnicima, državnim standardima i slično, koji se dosta sporo mijenjaju i ne mogu tako brzo reagirati na stvarno stanje stvari, tako da nije korona stigla biti, ako je uopće ima potrebe za to, uvrštena u programe takvih zgrada. A nekakva kreativnost s programom od strane arhitekta baš i nije često preferirana od strane žirija ili investitora javnih, zato jer naravno ako proširite program, probili ste ili kvadraturu ili budžet, tako da s tim treba biti dosta kreativan. Zapravo je možda najveća posljedica koju osjećamo ona ekonomska, kao vjerojatno i sve druge struke, ali građevinska pogotovo, pa projekti često budu odgađani ili staju zbog manjka sredstava. Cijena koju smo mi rekli je, dok smo ju izgovarali, porasla jedno 10 puta, tako da na ništa više ne možete računati. Kroz prezentaciju ćete vidjeti da ipak u nekim projektima imamo neke male reference na COVID, ali to više neka prilika da uhvatimo neki zeitgeist tim motivom COVID-a, nego veliki zaokret u našem načinu razmišljanja. Znači, za početak, budući da govorimo o natječajima, mislim da je bitno da vam pokažem koja su neka općenita načela kojima se bavimo u našem uredu, neke teme koje se nalaze iza svih naših radova, ne samo natječajnih. Pa za početak tema mjerila. U programsko-arhitektonskom smislu kao ured radimo na projektima stvarno velikog raspona, od obiteljskih kuća tu i tamo, ponekad nam se znao zalomiti neki interijer, pa sve do prostornih planova, to jest ideja za prostornih planove preko 15 hektara. Smatramo da je takva raznovrsnost bitna i za nas kao arhitekte, za naš razvoj, ali i za naše zadovoljstvo, da se ne zabijemo samo u jednu temu, ali i poznavanje širokog spektra funkcije mjerila nam omogućava da i pojedini zadatak sagledamo iz možda nekog drugog kuta i kvalitetnije pristupimo njegovoj problematici. Mjerilo se može shvatiti i kao neki alat, čijom percepcijom možemo zapravo dovesti u pitanje neke ustaljene prostorne odnose. Ovo je primjer jednog njemačkog umjetnika koji zapravo izdvaja pojedine elemente arhitektonskog vokabulara, primjenjuje ih na urbanu opremu i time potpuno zapravo mijenja našu percepciju. Bez ovog tuoluka sa strane ne bi možda znali o čem se radi. Na sljedećem primjeru također istog umjetnika nemamo nikakvu referencu i zapravo ovim susretom dva potpuno različita mjerila, to jest elemenata različitih mjerila, potpuno zapravo gubimo pojam mjerila. I kad smo kod tih različitih scale-ova, dolazimo i do odnosa privatnog i javnog, što je također bitna tema u radu našeg ureda.
Pa zapravo manipuliranjem granice između privatnog i javnog, kao što je tu napravljeno u ovoj IKEA-inoj kampanji, gdje su niz malih autobusnih postaja, znači jednog javnog sadržaja, su okupirali ovim simulacijom dnevnih boravaka. Zapravo ukidanje te neke granice koje inače postoje između javnog i privatnog prostora se stvaraju dosta zanimljive situacije. Slična kampanja jedne Zagrebačke banke, to jest Zagrebačke banke, da. I kad govorimo zapravo o tom naglom susretu privatnog i javnog, možda se i možemo referirati na neke stvari koje je pandemija uzrokovala, gdje zapravo Zoomom i sličnim alatima mi ljudima s kojima inače ne bi došli u tako intimni kontakt razotkrivamo svoju najužu intimu i to zna biti dosta zanimljivo. Mislim, čak i vašim odabirom da stavite neki onaj blur pozadine ili neku potpuno virtualnu drugi interijer, dosta zapravo otkrivate o sebi i vašem načinu života. Pa da se vratimo na stvarni prostor. Osim neočekivanih spojeva privatnog i javnog, zapravo zanimljive se stvari događaju i kada kombiniramo na izgled nespojive funkcije, kampiranje na vrhu nebodera, ili kada spojimo različite korisnike ili korisnike različitih mjerila u ovim slučajevima. To mogu biti mini intervencije, kao što su bile one kućice za ptice ili privremeno neko prisvajanje prostora, u primjeru IKEA i one banke, ali se mogu stvarati neki hibridi gdje jedan element ili prostor istovremeno u sebi ima više funkcija i djeluje u više domena, to jest na više različitih mjerila. Primjer ovog billboarda, billboard kao nešto što služi u mjerilu, ajmo reći, za vozače, to se gleda iz daljine, ne koristi se izravno i ovakvim jednim intervencijom češkog umjetnika odjednom taj billboard dobiva i drugu istovremenu funkciju. Također možemo imati na jednom prostoru i jako veliki splet funkcija koji se gusto kondenzira i stvara potpuno novi neki prostorni kaos. Ovo je samo grafička referenca. Mislim da je to jedan cover albuma, to jest niza filmova od Radioheada i prostorni ekvivalent. Ovo je Queens, kineska četvrt. Također, kod kondenzirana funkcija na jednom malom prostoru ili zgradi, jako je bitno promisliti o putanjama korisnika različitih, na koji način oni pregovaraju svoje susrete u tom prostoru. Pa tako dolazimo i do ideje određene samoorganizacije. Što se dogodi kada u nekom prostoru ukinemo sve barijere ili uobičajene oznake i načine vođenja ljudi kroz prostor. Na primjer, u ovom eksperimentu u Austriji na jednom križanju su ukinuti prometni znakovi, semafori, nije bilo prometnih policajaca i začudo broj nezgoda se smanjio. Zato jer zapravo ljudi prelaze sa nekakvog autopilota i postaju puno svjesniji korisnici, to jest sudionici u prostoru. I tako dolazimo do pojma prostora između, koji sama sintagma sugerira da je jedina bitna odrednica tog prostora da je između nečega drugog, što mu onda daje značaj. Znači, jedan nedefiniran prostor, samom činjenicom da ga okružuju ljudske nastambe, kakve god one bile, potpuno efemerne, zapravo poprima razne uloge prema potrebi njegovih korisnika i poprima tragove tog korištenja. Pa imamo ovaj put, neke polujavne, poluprivatne prostore boravka, parkirališta i slično. Ponekad i sama dimenzija ili pozicija ili geometrija nekog prostora sugerira korisniku neku funkciju koju arhitekt ili neko drugi možda inicijalno nije zamislio. I onda dolazimo do ovakvih zanimljivih slučajeva prisvajanja i prenamjene prostora.
Pa tako ovak jedan element stola za ping-pong pomoću svog specifičnog oblikovanja omogućuje da istovremeno ga koristi različiti korisnici na različite načine. Istovremeno imamo bračni par koji sa svojim stvarima može boraviti siguran od kukaca na tlu i istovremeno njihov pas može ležati tu u sjeni. A ponekad je to poseban režim korištenja gdje predvorje jedne banke u Hrvatskoj omogućava svojim klijentima 24 sata da pristupe bankomatima i onda zapravo jedan snalažljivi korisnik to predvorje pretvara u svoju spavaonicu. I ova zadnja fotografija je primjer jednog prisvajanja prostora tipičnog za Mediteran, konkretno Dubrovnik, jer zašto bi koristili javni prostor Skala kad možemo sjediti i piti kavu. I mi se pri projektiranju uvijek tako pokušavamo prisjetiti da ne možemo uvijek predvidjeti baš sve potrebe korisnika, niti sadašnjih, a kamoli nekih budućih. I zato smatramo da je bitno stvarati arhitekturu koja je kvalitetna sama po sebi. Naravno, mora zadovoljiti svoju funkciju, ali mora biti na neki način autonomna od nje, mora biti kvalitetna u smislu kontekstualnosti, održivosti, ne tehnološke, nego projektantske, ajmo to tako nazvati, i mora imati neko prostorno bogatstvo koje zapravo omogućava korisniku različite režime korištenja. A vidimo da je zapravo dosta malo potrebno da se neki prostor aktivira. I za kraj ovog uvoda, Dioklecijanova palača, koja je možda nama jedan od najinspirativnijih primjera arhitekture koja je preživjela stoljeća i stoljeća transformacije. Znači ona je nastala kao privatna rezidencija rimskog cara i danas, to jest već dugo vremena, je zapravo postala grad, a uz to je zapravo zadržala sve svoje izvorne arhitektonske, to jest urbanističke najznačajnije karakteristike. Imamo Cardo i Decumanus, imamo peristil, imamo tu njenu čvrstu omeđenu strukturu. I sad kroz 5 radova, to jest natječaja koje smo radili u proteklih 6 godina od kako sam ja u uredu, radili smo ih više, ali ovi su nam nekako najdraži možda ili najreprezentativniji, ću vam pokušati pokazati kako mi ta načela i teme koristimo na konkretnim primjerima. Pa prvi natječaj iz 2016. Natječaj za uređenje prostora otvorene tržnice u Zadru, znači taj prostor se i danas koristi kao tržnica, ali ga treba organizirati. I već ovdje na prvom slajdu vidite naše rješenje. To je ovaj čisti, jednostavni sistem stupova i greda. Puno mjesta na našoj obali, pa i tako i Zadar ima antičko nasljeđe, rimsko, rimsku povijest, arheološku ostavštinu i, hajmo reći, način razmišljanja. Također u Zadru nailazimo na primjere koje su još uvijek u korištenju arhitekture racionalističkog perioda, fašističkog u Zadru. I za tržnicu smo htjeli napraviti neko rješenje sa tog racionalističkog pristupa koje će organizirati prostor i zadovoljiti sve funkcionalne potrebe, ali će istovremeno ostati autonomno od te funkcije. Jer smo htjeli strukturu koja će, ajmo reći, nadživjeti vrijeme, uspješno će se nositi s prolaskom vremena i zapravo ovakav čisti sistem stupova i greda zapravo trebali bi ne biti svjesni kad je on napravljen. Za 50 ili 100 godina netko može reći da je to napravljeno u 5., 15. ili 25. stoljeću. Ovo je Zadarski poluotok i tu smo napravili malo istraživanje postojećih javnih površina u Zadru i kako se ovaj naš plavi kvadratić zapravo svojom funkcijom, veličinom i pozicijom uklapa u tu postojeću mrežu. Pa vidimo da je on zapravo jako blizu, ovo desno su gradski bedem i on je jako blizu ulaska u grad. To je dosta bitna pozicija. I ovo je naša radna maketa koju često radimo sa otvorenim dijelom tržnice i ovdje u pozadini vidite zatvoreni dio tržnice o kojem neću puno pričati jer je bio samo anketni dio natječaja, ali je riješen u istom sistemu. I već ovdje na radnom modelu, kao i na uvodnom slajdu, vidite da ti stupovi nisu na istim razmacima.
Ideja je bila u jednom smjeru stvoriti nekakav strogi kontinuirani grid, a zapravo omogućiti istovremeno, to jest sugerirati neke akcente u prostoru. Pa tako su zapravo grede na istim razmacima, a mijenjanjem gustoće stupova se sugeriraju prostori koji se koriste na jedan ili drugi način za veća ili manja okupljanja, prolaz ili zadržavanje. I zapravo je ideja, to jest zadatak, bio stvoriti natkrivenu tržnicu. Ali mi na ovakvom jednom sustavu nismo htjeli napraviti čvrsti fiksni poklopac koji će to zagušiti, već neku prolazniju, efemerniju strukturu. Također sam htjela pokazati kako izgleda idealno naš tekst za natječaje. U ovom slučaju Zadra je bio dosta potkrepljen primjerima od tradicijskog nasljeđa do umjetnosti, arhitekture, jer zapravo najjednostavnije rješenja često iza sebe trebaju najviše znanja. Ovo je znači ovo su bile naše reference, ovo je bila naša prostorna ideja, to jest dijagram tog koncepta, probe raznih iteracija forme i završni rezultat. Kao što smo rekli, to je sad trebalo natkriti. Ovo je bila jedna referenca, mislim da iz Južne Amerike, za dojam, to jest karakter tog krova koji smo htjeli napraviti. Znači nešto efemerno, pomično, sa konstrukcijom, vidite ovdje ove sajle koja je potpuno suptilna i samo ju pridržava taj krov. I ovo je tlocrtno, nakon mnogih proba i iteracija, rješenje do kojeg smo došli. Platna u formi trokuta, razapeta između ovih kontinuiranih linija, stupova i greda. Platna bi bila zarolana pri vrhu greda i zapravo dok su skupljena vidimo samo ove, kao na onom primjeru, sajle koje sugeriraju da se tu gore još nešto događa i pomoću elektromotora bi se to odrolalo do druge strane. Sam ta hipostilna dvorana, vidimo da iako to ništa ne nosi zapravo, ima neku ozbiljnu dimenziju. Tu smo imali brojne polemike kako istovremeno dimenzijom stupa malo pojačati još više taj dojam bezvremenosti, trajnosti, a da pritom ne zagušimo osnovnu ideju nečeg prolaznog i što je dio javnog prostora. Ovo je sve skupa, znači vidimo otvoreni dio tržnice, anketni, zatvoreni dio tržnice koji funkcionira na sličan način, samo su ti okviri dobili još neku vertikalnu dimenziju i zadnji kat se natkriva na isti način. Naravno, taj dio se neće nikad izvoditi, vjerojatno. Ovo tu su gradske zidine desno što vidimo i vidite, ako niste bili u Zadru, da to nije samo zid, to je neki prostor gore na kojem se može kretati i zapravo ljudi sa tog nivoa mogu i pristupati dolje nivou tržnice. Tako smo mi sugerirali zapravo stvaranje, to je formiranje još jednog stubišta nasuprot postojećeg, kako bi se zapravo intenzivirao taj protok ljudi na ovom mjestu, koje je bitno zato što je blizu ulaz u grad i sad nadamo se da će biti bitno zato jer će biti nova tržnica. Uz to smo predložili reorganizaciju nekih rubnih prostora uz tržnicu, koji, iako imaju veze s funkcijom tržnice, nisu ušli u natječajni program. Znači imamo postojeće stanje, kako smo mi to nazvali, dezinfekciju prostora i izgradnja nove zgrade uprave i prodaje s vanjskim stubištem. Znači nama je uvijek bitno da sagledamo širi kontekst i da ukoliko vidimo da je to potrebno, a često je, ponudimo neka rješenja i za rubne uvjete. Šta god onda investitor napravio s tim, mi ćemo naravno inzistirati, dalje ćemo vidjeti. Ovo je taj neki master plan cijele situacije gdje vidimo našu gradsku tržnicu, vanjski dio, to jest unutarnji dio tržnice anketni, tu gore desno pri vrhu, ovaj dio koji smo dezinficirali i ponovo naselili, koji sad s ovim novim stubištem postoje na neki način predprostor tržnice.
Osim tog stubišta i te reorganizacije prostora, cilj nam je bio što više moguće ukloniti barijere u prostoru kako bi tržnica postala dio tog cijelog sistema javnih površina. Na primjer, imamo puno malih intervencija. Ako vidite tu dolje kod zatvorenog dijela tržnice da je dio fasade nakošen po uzoru na ovu zgradu preko puta u pozadini tržnice, kako bi se sve nekako ljevkasto uljevalo prema glavnom prolazu na izlazu, to jest ulazu iz grada. Parter, opločenje, trenutno na dijelu tržnice nije isto kao u ostatku grada. To smo predložili da se zapravo napravi u istom opločenju jer smatramo da je to bitno za taj kontinuitet. Imamo i, ako vidite, ove tu fiksne klupe što piše. Znači većinom, kao i na drugim vanjskim tržnicama, oprema nije fiksna, ali u skladu sa onom intencijom da se formiraju neki fokusi koji bi, osim prolaznosti ove tržnice, sugerirali i zadržavanje. Ovdje su formirane i neke fiksne klupe koje su onda reproducirane još nekoliko puta u širem obuhvatu kao neki motiv koji se ponavlja. I neki režimi korištenja onda izvan funkcioniranja same tržnice. To uvijek volimo napraviti, da malo preispitamo svoje rješenje i kako bi se ono još moglo koristiti. Ako pročitate neki od naslova, često kao inspiraciju koristimo neka aktualna događanja ili barem način na koji mi vidimo ta aktualna događanja. Osim fiksnih klupa, predviđena je naravno i druga oprema koja je u vrijeme natječaja rađena u suradnji sa uredom Numen for Use, koji su se super uživjeli u projekt i zapravo s nama surađivali onda i na dosta zahtjevnom rješenju ovog sistema natkrivanja. Osim rješenja pomične opreme, dali smo i prijedlog osvjetljenja. Kao što vidimo, tu opet ovi stupovi imaju glavnu ulogu. Pa tako, osim što prostorno organiziraju tržnicu, oni poprimaju i ulogu infrastrukturnih jezgri. Kada su rastvorene ta jedra platna, imaju odvodnju, imaju grijalice infracrvene za hladnije vrijeme, to je prskalice za toplije vrijeme, pristup struji, to je neko ovako inženjersko naseljavanje tog stupa. I za kraj, znači, rastvorena jedra, zatvorena, samo te sajle koje su kao sugestija nečeg što se događa. Vidimo da su stupovi taman malo ispod visine bedema, da mu ne konkuriraju. I finalna ideja, dakle, sustav stupova i greda kao nešto što je trajno i bezvremenski, moglo je nastati u 9. stoljeću, 21. ili 23. A sve ovo ostalo, krov i slično, je nešto što ovisi o konkretnoj potrebi korisnika i mijenja se po potrebi. Neki epilog ovog projekta, nakon što smo dobili natječaj, izrađena je samo idejna dokumentacija, znači ovo je bilo 2016. Odvijale su se bezbrojne prepirke i rasprave s konzervatorima, budući da su bedemi zaštićeni i to je jako osjetljiva tema. I zapravo službeno je dokumentacija stala na nečemu. Nismo dobili posebne uvjete za izradu glavnog projekta od konzervatora, oni se nikad nisu oglasili. Mi smo jako dugo vremena uporno pisali upravi i slično što će se dogoditi dalje s tim projektom, ali očito za njega trenutno nema političkog interesa. Mi imamo nade da će se to u jednom trenutku nastaviti. Zašto? Zato jer smo upoznati već sa ovakvim sagama od projekata. Na primjer, jedan projekt škole u Zagrebu je dobiven na natječaju 2006. godine. Ja još nisam bila u uredu. A glavni projekt je od tada izrađivan nebrojeno puta, što zbog isteka građevinske dozvole, promjena pravilnika, pa se cijela škola morala preprojektirati i slično. I
Dobivena je sad nedavno, mislim po 200.000 put građevinska dozvola, tako da mislim da je za bavljenje arhitekturom najbitnije strpljenje i živci. Sljedeći projekt je projekt za zatvoreni bazen u Dubravi u istočnom dijelu Zagreba iz 2019. godine. Vidimo da kontekst čine obiteljske kuće s jedne strane, ponegdje neke kao usamljeni neboderi, stambene zgrade, ovaj kompleks crkveni, ako to možemo nazvati kompleksom, i u pozadini Kaufland. Naša parcela je ova između nebodera i Svetog Pape Ivana. To područje je inače, kako smo mi to nazvali, landscape prodajnih hala. Ima jako puno Kauflanda, Interspara i ono što smo mi nazvali Lidl tipologijom. I zapravo to je tipologija većeg mjerila koja je reprezentativna za ovaj prostor i zapravo je to kulturni landmark Dubrave, ta Lidl tipologija, i mi smo to odlučili nekako prigrliti i dodati još jedan takav shape i cijelu funkciju bazena na toj dosta skučenoj parceli smjestiti ovdje ispod. Znači, shape i infrastruktura ispod. Ovdje vidimo parcelu, vidite da je jako skučen prostor i većina je sadržaja zapravo ispod zemlje. Budući da smo se spustili ispod sa sadržajima, nekako i moramo spustiti korisnike. I tu vidite ovu prilaznu rampu koja je dobila jednu hipertrofiranu dimenziju, jer je ideja bila da ona poprimi ulogu javnog prostora. Da to postane neki rampa trg, dok ovdje u pozadini lebdi taj shape Lidla. Ovdje vidimo užu situaciju, to jest tlocrt u nivou bazenske dvorane, rampa, ovo plavo zapravo vidite gdje su sve funkcije ispod zemlje smještene na milimetar da sve stane. I evo ga, tu u presjeku vidite kako zapravo izgleda taj shape. On je dobio materializiran obliku, kako mi to zovemo, napuhanca. Možete si vizualizirati one dvorce za dječje rođendane. Zapravo nekakva prozračnost koju sugerira takva struktura afirmira na neki način ideju o tome da je taj shape zamjenjiv. Znači da danas smo mi možda odlučili da je kulturni landmark ovog prostora Lidl, neko drugi će sutra odlučiti da je to nešto drugo, za 700 godina nešto treće. Infrastruktura uvijek ostaje ispod. Pa evo vidimo to ovdje. I znači mi smo zaključili da je to forma koja je nekako hvata zeitgeist i nasljeđe ovog prostora. Tu još samo dolje lijevo Hrvoje uvijek kaže fali natpis Lidl i to bi bilo to. Brzo nakon što smo završili ovaj natječaj se dogodilo ovo, ne znam da li ste upoznati s tim. Bili smo jako sretni jer mislim da smo dobro pogodili što je landmark našeg vremena. Evo poprečni presjeci. Vidimo da je tu sve ukopano, znači, i samo taj shape sa ovom pauzom, naravno, lebdi iznad terena. Pa kako smo opravdali takvu konstrukciju, to je strukturu? U jednom trenutku smo sjeli i rekli da za nadvladavanje tog raspona i onako bi trebali čeličnu konstrukciju ili neku prostornu rešetku, pokrov s izolacijom, opšavi i slično, pa smo otprilike napravili neku računicu koja je, ajmo reći, u korist našem rješenju. I tu vidimo, znači, shape gore i cijela infrastruktura ukopana. Sa najservisnijim sadržajima počinjemo na samom dnu i onda se penjemo na razinu bazenske dvorane. Tu vidimo kako je ovaj cijeli zapravo sklop funkcija jako vojnički, strogo, čisto funkcionalno oblikovan i sve je u službi te glavne dvorane. I vidimo naravno ovu tu veliku hipertrofiranu rampu
gdje se može događati sve i svašta prema potrebi bazena ili ostatka naselja, jer to može funkcionirati samostalno. Evo vidimo jedan prostorni prikaz. Znači, htjeli smo zapravo sa prostornim prikazima, nismo se bojali toga da prikažemo da smo u špilji zapravo na neki način sa cijelim ovim sadržajima, a onda ovaj dojam lebdećeg krova je također naglašen tom bijelinom i tom refleksijom. Htjeli smo taj shape zapravo ne samo značenski, nego i fizički potpuno osloboditi od bilo kakve funkcije, pa su tako i instalacije zamišljene da dođu do jedne kote i dalje više ne dodiruju taj balon. Pa tako imamo smišljen sustav rasvjete, sprinklera, upuha i ispuha i sve dolazi do te neke kote prije ovog balona. Znači tu vidimo sve ispod, pauza i onda shape iznad. Ponekad na natječajima, to je dosta često, se traži da se nacrta detalj, to jest 50-ka nekakvog presjeka kroz pročelje, da se na neki način potvrdi naša ideja o materializaciji. Tako smo i ovdje napravili ovaj prijedlog bazena i tu vidite ovu cijelu skalameriju u podzemnom dijelu, pauza i onda lagani krov bez ičega. Ovdje vidimo cijeli taj sustav. Presječen baš na razini ove pauze, tako da vide se samo ovi vertikalni nosači te čelične rešetke, na tom etaži nema ničega, nema šahtova, nema zidova, pauza. Vidite tu sa strane i ovu rasvjetu koja osvjetljava taj krov, ali ga ne dodiruje, pričvršćena je sa strane. I ovo je taj prostor ulaza koji na neki način povezuje ovaj svijet špilje i vani ovaj trg sa javnim događanjima. Pa smo i ovdje, kao i u Zadru, istražili što se sve ovdje može događati na toj velikoj rampi, da može funkcionirati u svrhu proširenja osnovnog sadržaja, kao natjecanje u plivanju, ali naravno može i služiti mnogobrojnim drugim funkcijama izvan rada bazena. To je neki naš ekstremni prikaz upotrebe. I za kraj, ovaj natječaj nismo dobili. Meni je jedan od najdražih, ali što se tiče nekakve slobode i eksperimentiranja u javnim natječajima, pogotovo od kad je uvedena javna nabava, za to više baš nema mjesta. Idealna situacija bi bila da render koji isproducirate na natječaju, to je to. Isto tako će izgledati zgrada kad se izgradi, nema promjena. A to nekako nije naš princip rada, barem ne kad dobijemo ovakvu neku ideju. Mislim, samo ovaj krov tim svojom materializacijom, nekakvom prozračnošću i, mislim, radi se o balonu praktički, sugerira da je on zamjenjiv i sa nečim drugim. Znači, u nekakvom drugom načinu rada natječaja moglo se to zamijeniti s bilo čim drugim, kao što sugerira i tekst natječajnog rada i oni brojni dijagrami. Ali takav dijalog i način razvoja projekta nije baš više nešto što se podržava. Sljedeći je projekt male ambulante u predgrađu Zagreba, u Podsljemenskoj zoni. Radi se o zdravstvenoj ustanovi, ali taman rađena uoči lockdowna, pa nije bilo još referenci na COVID. Ovo je šira situacija, gdje vidimo da je to zapravo neki dosta ruralni kontekst. I zadatak je bio zapravo osmisliti zamjenski objekt. Ovo što vidite plavo je postojeći objekt ambulante, a sadržaj je tek nešto mrvicu veći nego što postojeći objekt ima. I zapravo je to nama u uredu dosta bio dragi projekt, jer je ovdje na sjeveru tog plavog oblika je moja doktorica i Hrvojeva, kod kojih idemo i dan danas. Pa zapravo iz tog nekako proizašla ideja da mi taj postojeći objekt ne rušimo, nego da ga ogolimo i zapravo se nadogradimo na njega.
Ovo bi bio nekakav volumen čitavog tog programa, ali mi na nekakav način želimo stvoriti javni prostor, kao i u svim do sada projektima. I ovdje s lijeve strane je zapravo volumen tog očuvanog doma zdravlja i onda s desne strane imamo ovaj dodani dio programa koji fali i radimo zapravo ovu neku kopču bušenjem još te terase s kojom se spajamo sa nižim dijelom parcele jer se radi o terenu u nagibu. Ovo je naslovnica bila, glavni imidž tog projekta. I zapravo, kao što vidite, okolina je dosta pitoma, radi se o obiteljskim kućicama, tako da je ovo nekakvo usitnjavanje nam još više doprinijelo da se uklopimo u postojeću strukturu. Zapravo tu vidite i ovdje na lijevoj strani to povezivanje sa nižim dijelom parcele, vidite da teren pada i da zapravo s tom pauzom povezujemo ulični dio sa dijelom vrta. Uredsko ime ovog projekta je Vila A, kao što vidite ovdje gore. Vila kao neka asocijacija na stambenu arhitekturu i A kao ambulanta. Pardon. Ovo je dijagram zapravo ogoljavanja tog osnovnog objekta koji postoji na parceli. Zadržava se ta logika poprečnih nosivih zidova i nadopunjava se na taj isti način novi program. Ovo je nekakva šema ulaznog, to mi zovemo prizemlje, administrativno, to je ulazni nivo, gdje vidimo tu terasu, kopču to je stepenice koje nas povezuju sa ostatkom parcele, to jest opet tu koristimo neke izraze vezane za stambenu arhitekturu, to zovemo vrtom ili voćnjakom. I zapravo, ovdje vidimo presjek kroz taj prostor. Uvijek smo jako sretni kada uspijemo napraviti neki proboj kroz program i omogućiti povezivanje dva dijela javnog prostora bez da prekidamo sam program. I to je ova tu situacija. Ovo je pogled sa zapada, znači iz tog vrta, gdje vidimo tu kopču, to prolaženje iz donjeg nivoa parcele na gornji. Također možete primijetiti da koristimo i neki vokabular iz te arhitekture prigradske stambene. Imamo žardinjere pod prozorima, naglašene dimnjake, ovo je voćnjak jabuka inače. Sa ulice se pogotovo naglašava to nekakvo malo mjerilo, kao i volumena, tako i javnog prostora. Čak imamo i ovaj broj koji je zadan u Zagrebu kao službeni za ulične brojeve. I ovo je znači razina prizemlja, ulazna terasa, ne ulazi se direkt sa ulice, nego uđemo na terasu i onda skrećemo u čekaonicu, znači imamo 4 ambulante, čekaonicu jednu, čekaonicu drugu. Nekako smo kroz proučavanje programa shvatili da ova stomatološka ordinacija može biti potpuno zasebna, svaki dio funkcionira za sebe. To isto radi nekakvu tu domaću atmosferu mikrourbanizma gdje imamo tu 2 ulaza sa zajedničkom nekakvom predprostorom. I uzdužni presjek gdje vidimo kako taj javni prostor leži u cijelom objektu. I ovaj desni dio je trebao biti zadržan taj stari volumen i ovaj lijevi dio nakon ove dilatacije koju možete vidjeti novi. Gornja čekaonica sa pogledom na taj javni prostor, sa tim momentom zrcaljenja unutarnjih i vanjskih stepenica. Bilo nam je bitno u interijeru zadržati taj kosi krov, za opet tu taj neki ambijent stanovanja. Koristimo čak i neke materijale netipične možda za zdravstvene ustanove, ali budući da se radi o jednoj jakoj maloj ustanovi, to je kategorija ZPS2, ako znate na šta mislim, za požar, pa je dozvoljeno raditi ovakve nekakve ekscese s drvenim oblogama. I donji kat, koji zovemo suterenom, vidite da zapravo taj javni vanjski prostor nije prekinuo sadržaj, to je još uvijek sve povezano. Znači na gornjoj etaži imamo terasu, na donjoj etaži to prerasta u ovaj atrij, koji je okružen zapravo čekaonicama.
I tu vidite, ako se vidi, ja mislim da se vidi ovaj plavo označen mobiljar, pokušali smo i unutar same zgrade omogućiti, to je stvoriti neki prostor koji bi imao dodatnu javnu funkciju, to jest za širi krug korisnika. U ovom slučaju, u ovom slučaju je to Megis centar. Inspirirani smo bili radom Maggie Jenks, koja je supruga Charlesa Jenksa i kada je oboljela od raka, zapravo je njeno nasljeđe bilo osnovati niz centara koji pružaju ljudima oboljelima od raka, ženama konkretno, mogućnost nekakve njege izvan tradicionalne medicine. I to je neki prostor koji je topliji, koji funkcionira u suradnji s vanjskim prostorom i mi smo ga zamislili da se može koristiti i van radnog vremena ambulante. I to je sad znači u fazi izvedbenog projekta. Naš takozvani Megis centar, nije zaživio, zato jer niko nema interesa. Mi smo čak kao arhitekti, što nam stvarno nije mjesto, kontaktirali neke udruge poznate u Hrvatskoj po radu sa ljudima oboljelima od raka. Naravno, nije nužno da to bude ta funkcija, ali bilo kakav dodatni angažman javnih ili polujavnih službi se ne može baš očekivati. Ali nadamo se da će taj prostor koji će postojati ipak imati neku funkciju. Osim toga je uvijek zanimljivo se osvrnuti na našu borbu s javnom nabavom. Primijetili ste da imamo puno tih nekih light motiva u projektima koji asociraju u ovom slučaju na stambenu arhitekturu. Ovo je nešto što smo predvidjeli u onom našem vrtu. I dok se radi troškovnik za javnu nabavu, to pregledavaju referenti, da li imamo nekakvih administrativnih grešaka, ali usput se onda i osvrnu na naše arhitektonske ideje, pa sam dobila ovo, kao to su mi vratili, da malo to ispravim, kakva je to kućica za ptice. Na sreću, žardinjere su preživjele, tako da ako želite nešto tako dodatno ugraditi, treba biti sa čavlima povezano i ne može se maknuti iz troškovnika. Rekli su mi da imam 5 minuta, pa ću samo ovako pokazati sljedeći projekt koji je dosta bitan. To je projekt za Korešnicu. Naselje potpuno novo u Splitu, 15 hektara. I to je prvi put u dosta vremena da se tako nešto radi u Splitu iz početka. Ovo je pozicija. Jako strm teren, dosta nezahvalan. I čak po sredini ima taj jedan usjek koji dijeli cijeli obuhvat na 2 dijela. Ovo je neka naša skica koja se referira na ovo desno smo, znači mi, naša pozicija, na strukture u okolini na koje smo se referirali tokom projekta. To bi bila Dioklecijanova palača, Kaštel Gomilica i Klis. I to su sve, znači zajedničko im je da su to strukture koje su utvrđene, imaju vrlo jasne granice. A naša ideja je bila stvoriti zapravo neku tipologiju, neki model naselja koji bi onda mogao kolonizirati cijelo to područje podno planine. Još neki primjeri utvrđenih naselja. I ova Kaštel Gomilica koja nam je zapravo ishodište projekta, kao što ste mogli vidjeti po nazivu. Znači Gomilica po ovome i A zato jer nekako u tom ideji nizanja ili više modela, ovo je A, nadamo se da će biti B i C. Primjer jednog natječaja za Split, isto tako vrlo jasne granice i naše rješenje. Znači radi se o rješenju koje ima 3 tipologije. Prvo, ovo okolo zovemo u uredu krunicom ili barijerom i to je taj utvrđeni, ajmo reći, dio naselja koji ujedno štiti od bure sa sjevera. I 2 dijela naselja zbog različitih nagiba terena i ove bujice koja zapravo prekida cijelu priču. Ovdje vidimo presjek. Znači, osim što smo koristili različite tipologije samih kuća, imamo i različiti princip prometa
s obzirom na nagib terena. Bilo je jedino moguće rješenje prometu mirovanju na takvom nagibu smjestiti u ove garaže. I tu vidimo to u 3D-u, znači jedna tipologija kao barijera, jedna s jedne strane, druga s druge strane. Budući da se radilo o natječaju po kojem se treba formirati urbanistički plan uređenja, trebalo je svaku parcelu izračunati, to je bila ogromna gustoća, tako da ovo vidimo parcelacijski plan. Pogled s druge strane. I primjer Korčule kao jednog naselja na koji je utjecala formiranje njene geometrije, utjecala klima, pa ovim formatom riblje kosti kojim su složene ulice se zapravo postiže ventilacija cijelog naselja, ali istovremeno sprječavaju jaki naleti vjetra budući da su izmaknute. Primjer Ralfa Erskina, model arktičkog naselja koji je radio i za Kanadu i za Švedsku, gdje vidimo od kuda dolazi ideja te granice ili barijere, to jest naseljene granice. Još jedan njegov primjer u Engleskoj, u ovom slučaju barijera ne štiti od snijega ili vjetra, već od prometa i zapravo manja ta tipologija u sredini. Pa zapravo svi ti principi nekakve održivosti koja se manifestira kroz arhitektonsko i urbanističko oblikovanje. Imamo barijeru na sjeveru, naseljenu. Čak smo imali i predviđena neka vrata, ajmo to tako reći, gdje se zbog ovog prekida na bujici to može zatvoriti. Imamo takozvane skretače, ove nizove stabala koji skretanje vjetra onemogućuju ili usmjeruju i listopadna stabla prema smjeru istok-zapad koja zapravo rade sjenu ljeti i sprječavaju formiranje heat islanda ili zimi, naravno, budući da su gola, omogućuju prodor svjetlosti. Okay. I za kraj, ovo je CFD analiza. To često koristimo u ovakvim projektima gdje ispitujemo zapravo da li su ta naša rješenja klimatski povoljna. I za kraj, 3 tipologije. Znači, jedna je proizašla iz dalmatinskog dvora, to jest dvorišta. Vidimo da usprkos jako velikoj gustoći smo uspjeli formirati ambijente koji su dosta u ljudskom mjerilu i omogućavaju način života koji je uobičajen u tom podneblju. Tu opet imamo često te nekakve domaće light motive, kao što je primjerice Lacaton i Vassal režiraju svoje fotografije nakon izvedbe projekata. Znači, to bi trebali u socijalnom stanovanju biti prostori koji su dovoljno otvoreni različitim interpretacijama korisnika. Tipologija B, malo urbanija, to su ove lamele, ali opet vidimo jedno te iste motive. Na primjer, ovi dimnjaci koji nisu dimnjaci, nego zapravo niše za smještaj vanjskih jedinica klime, koje često vidimo po fasadama. Tu vidimo ovaj veliki nagib. I za kraj zadnja tipologija, to je ova tipologija barijere, za koju je karakteristično da ima zapravo potpuno različito lice prema vanjskom dijelu izloženom buri i unutarnjem dijelu gdje se ona rastvara prema naselju. Otvorena terasa na vrhu, pogledi i sistem zapravo različitih načina komunikacije unutar tog naselja. Jedan od njih su ove transverzale koje povezuju javne sadržaje, koje smo nastojali raspršiti, a ne centrirati kao što bi možda bilo tradicionalnije. To su ti javni sadržaji. Tu imamo jednu referencu na COVID. To bi bila ova terasa za otvorenu misu. I to bi bilo to, jer zadnji projekt ne stignem, on je onako mali. Hvala na pažnji i oprostite na duljini.